Gospodine Pupovac, 5. kolovoza za u Knin, idete li možda vi ili netko ispred SDSS-a, opet 2020 je bio gospodin Milošević, hoće li možda gospođa Šimpragajić? Ja poštujem N1, ali ako se N1 dogovorio sa ostalim novinarima da postavi, a dobro, evo, ja ću još ovo pitanje, sva pitanja koja treba postaviti, onda ću to poštovati, ali ako niste, onda bih radije pustio da ostali to. A možete pitanje. Još samo ovo pitanje odgovoriti, ja neću više pitati. Evo RTL ima isto pitanje. Dolazi Litko iz vrha SDSS-a u Knina, oprosno. Ove godine u Knin na obilježavanje Oluje neće ne ići nitko iz SDSS-a. Zašto? Zašto ovdje nema nikoga iz vlade, zašto ako poruke su zajedno obilježavamo, komemoriramo, zašto nije niko došao iz vlade? Ovo je precizije, ali nije govorio. Potpredsjednica vlade je došla kao pripadnica i predstavnica srpske zajednice, ali ne kao izaslanica vlade. Kao što sam rekao u svome obraćanju, mi nikoga ne pozivamo da slijedi naš moralni osjećaj i način na koji mi komemoriramo. Pa tako ne pozivamo ni vladu, ukoliko ne smatra da je naš formalni poziv i upućeno pismo dovoljno da neko bude s nama na ovome mjestu. Može li se govoriti onda o suživotu u pomirenju, ako recimo nema SDSS-a u Kninu, a ovdje nema nikoga od vlade, ste vi u koaliciji, dakle niste partneri? Da, jesu li to odvojene komemoracije? Prije dvije godine smo pokrenuli proces snažan, hrabar proces iskoraka u politikama sjećanja koje bi trebale donijeti snažnijem pomirenju u Hrvatskoj između većinskog hrvatskog i manjinskog srpskog naroda. Ali isto tako i pomirenja između Hrvata i Srba općenito, naročito između Hrvatske i Srbije. Nažalost, to je zastalo. I sve što se u međuvremenu događalo u protekle 3 godine, protekle 2 godine, je samo narušavalo ono što smo stvorili. Ja bih bio sretan da poruke koje smo mi ovdje danas poslali iz ovoga mjesta, da ih se čuje. I da sutra i preko sutra ne bude poruka koja će odašiljati i poticati na mržnju i na neprijateljstvo. I koje će sa više uvažavanja se odnositi prema žrtvama i srpske, srpskima i hrvatskima. Kako gledate na ovaj bojkot vlade na prijemu ratnih zapovjednika na Kninskoj tvrđavi? Hoće li to dodatno zaoštiti odnose Banski dvori Pantovčak? To je zadnje pitanje. U tu kućinu ovo pile neće ući. Izvolite, ako imate još jedno pitanje. RTS. Na ovaj eventualni dolazak neki iz SDSS-a u Knin, a hoće li neki iz SDSS-a ili vi sutra u Novi Sad? Kada bi moj ili dolazak nekoga drugoga doprinio tome da komemoracije i sjećanje na žrtve Oluje i obilježavanje Oluje u Kninu budu u skladu sa ne našim shvaćanjem, nego u skladu sa zaustavljanjem tenzija, sa zaustavljanjem produbljivanja mržnje i neprijateljstva koje se formira u javnosti i kojem se ponekad mogu čuti sa tih mjesta, ne biste me to trebali pitati. Znali biste da bih tamo bio, kao što sam bio prije nekoliko godina i znatno prije, i imao jasno objašnjenje za one ovdje u Hrvatskoj koji su me pitali zašto odlazim tamo.